Večere s porukom podržavamo kao medijski partneri od samog početka, pa se nekako logično i nametnula ideja da Medija servis bude domaćin jedne večere. Na samom početku akademske godine željeli smo upozoriti na problem s kojima se susreću štićenici Dječjeg doma Zagreb, oni stariji štićenici koji su smješteni u stambenim zajednicama, a to je često njihova nemogućnost za nastavkom školovanja i obrazovanja. Njihova želja za nastavkom edukacije i obrazovanja je doista jaka, međutim često materijalna sredstva to i nisu, pa smo ovom večerom željeli upozoriti na taj njihov problem i skupiti financijska sredstva za nastavak njihove edukacije. S veseljem ovdje mogu i najaviti večere koje slijede, a to su večere Narodnog radija i Radio Dalmacije. S obzirom na karakter tih radijskih postaja, bit će to vrlo vesele i zanimljive večere, prema tome evo koristim priliku da vas sve pozovem. Jako lijepi projekt, neopterećujući za ljude, ugodno druženje sa humanim karakterom. Znači nešto što sam sigurna da svako tko dođe i sudjeluje će biti bogatiji za jedno novo iskustvo i puniji jer je učinio dobro djelo prema nekome. Projekt mi se čini vrlo interesantan jer njegova koncepcija potiče tvrtke i institucije zapravo da humanitarno djeluju, zapravo im pruža cijeli jedan okvir koji onda njima zapravo olakšava i omogućava da se puno više energije i puno više entuzijazma posvete samom humanitarnom djelovanju. Večera s porukom je jedan zaista lijep projekt koji promovira, pa možemo reći, onu ljepšu stranu poslovanja, što bi značilo da pokušamo skrenuti pažnju nama koji smo i poduzetnici, ali i ljudima koji se bave nekim drugim stvarima, da postoje oni kojima treba pomoć malo više. I onda je lijepo kad se ljudi skupe i uspiju prikupiti neka sredstva, neki novac koji se može na dobar način iskoristiti. Upravo taj način kako je projekt zamišljen sviđa, zato što smatram da on daje jedan okvir u kojem možemo djelovati, a da to ne bude niti nametljivo, niti agresivno, i zaista vam čestitam na tom projektu i rado sudjelujem u tome. Večeras odlučili sudjelovati na prijedlog Medija servisa time što ćemo dati edukacije u stranim jezicima štićenicima doma za stambene jedinice Nazorove. Ja se veselim da možemo sudjelovati na taj način. Je jako bitno da mladi ljudi što prije imaju što više jezike u džepu, ajmo tako rečem. Sada je Hrvatska u Europskoj uniji i jako se veselim biti pozvani večeras. Mislim da se svi kao ljudi trebamo odazvati ovakvim aktivnostima. Mislim da je svrha svih koji su došli da pomognemo mladim ljudima. A ako je još ugodno društvo kao što je bilo na večer, onda je još bolje. Od početka Grad Zagreb prati aktivnosti doma i pratit ćemo i u budućnosti. Super je projekt, to je ono što smo i naglasili. Mislim da je jako dobra poruka, ne samo večera s porukom, nego to što ljudi koji dolaze iz različitih društvenih sfera brinu za jednu dobru stvar. Večeras je to Dom za djecu u Nazorovoj. Ovo je već unutar 2 tjedna druga večer s porukom na kojem sam nazočna i inače se bavimo ovim humanitarnim radom. Mislim da je ovo sjajna prilika da pomažemo i udrugama i institucijama kojima je pomoć, pa i mladima u ovom trenutku kojima je pomoć najpotrebnija, i svakako ću se odazvati na svaku sljedeću priliku koju možemo učiniti dobro djelo i pomoći ljudima kojima je to najpotrebnije.